Ja prije svega smatram da Zoran Milanović kao predsjednik Republike Hrvatske može prema Bosni i Hercegovini utjecati na to da politika prestane biti HDZ-ova politika prema HDZ-u Bosne i Hercegovine, kao što je do sada bio slučaj, dok je bila Kolinda Grabar-Kitarović predsjednica, a predsjednik vlade Andrej Plenković. Dakle, očekujem da će se to promijeniti, to je ispravan smjer u kojemu bi stvari trebale ići. Kada je u pitanju politika Hrvatske prema BiH, ona mora biti dobrosusjedska. I između ostaloga, smjer koji potiče građanke i građane i političke strukture u Bosni i Hercegovini da razmisle o reviziji Daytonskog ugovora, mislim da je pozitivan. Daytonski ugovor je i trebao biti revidiran 5 godina nakon svojeg zaključivanja, to se nikada nije dogodilo. I zapravo taj sporazum je bio jedan, da tako kažemo, flaster koji je trebao zaustaviti rat u BiH. I naravno bilo je zamišljeno od samoga početka da se on i revidira. Mislim da ako Hrvatska može imati ulogu u tome da Bosni i Hercegovini pomogne u tom dijalogu, ako je to volja političkih struktura u BiH, dakako, da bi to bilo vrlo pozitivno. Ako Hrvatska na taj način pomogne Bosni i Hercegovini kao, dakle, cjelovitoj državi, da li to implicira da će lakše onda pomoć i Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Sami ste rekli da je do sada zapravo politika Hrvatske bila prema HDZ-u u Bosni i Hercegovini. Smatram da je najbolja politika za Hrvate u BiH upravo jedna funkcionalna država u kojoj Hrvati mogu biti jedna ravnopravna, punopravna komponenta i zapravo da BiH postane država koju ne navlače njezini susjedi, da tako kažem. I pritom ne mislim ništa negativno, nego hoću reći samo da BiH trenutno kao država ima velikih poteškoća u funkcioniranju, a da bi revizija Daytonskog sporazuma mogla biti korak u pravome smjeru. Što bi ona trebala donesti za Hrvate? Da li, dakle, konstitutivni narod jesu, ali da li bi trebali dobiti svoj entitet? Hrvati jesu i uvijek će biti konstitutivni narod u BiH. Mislim da je u ovom trenutku nemoguće razmišljati uopće u smjeru u kojemu bi to moglo ići, jer je to zaista jedna vrlo hipotetska situacija. Ovdje imamo trenutno samo jedan promjenu na čelu Republike Hrvatske koja može dati poticaj političkim strukturama da otvore dijalog i koja može facilitirati eventualno dijalog o budućnosti ustroja BiH. Dakle, nipošto ne smijemo razmišljati, i bila bi ogromna greška razmišljati kolonijalno, da tako kažem, prema Bosni i Hercegovini. Mi moramo se postaviti kao dobar susjed koji Bosni i Hercegovini omogućava da sagradi konsenzus oko svojih unutarnjih političkih pitanja i da komponenta Hrvatska, za koju mi imamo ustavnu obavezu posebno skrbiti, da bude ravnopravna i punopravna. Molim vas, evo komentar i za rezultate istraživanja koje je objavio Nacional, koje su provedene među biračima HDZ-a, iz koje se vidi, dakle, da većina birača HDZ-a podržava sadašnje vodstvo HDZ-a. Pa ja mislim da, naravno, nije moje da kao jednom progresivnom političaru da govorimo o tome što konzervativni građani i građanke Republike Hrvatske koji podržavaju HDZ, što bi oni trebali ili mogli kada je u pitanju stranka koju podržavaju. Međutim, ono što mogu reći je da mi se čini da građanke i građani Hrvatske ipak su većinom centristi i da vrlo loše reagiraju na radikalizam, pogotovo na desnici. To smo vidjeli u vremenu Tomislava Karamarka, kada HDZ, kada je bio mnogo desnije nego što je to danas, zapravo nikako nije uspijevao dobivati izbore i imao je lošiji rejting nego što ga ima trenutno. Dakle, meni se čini da građani i građanke naše domovine su ipak pretežno vrlo umjereni, centristi su i da loše reagiraju na radikalizam.